Recite nam nešto o vašoj plesnoj školi Harmony. Kako ste krenuli i kada i kako ste dospjeli u Topuskoj? Pa, sportski plesni klub Harmony je osnovan još davne 1998. godine i vodimo se kao jedan od najuspješnijih klubova u Hrvatskoj. Topusko je došlo ovako spletom okolnosti. Supruga je porijeklom iz Topuskog, upoznali smo se u Zagrebu, a ja sam se kao udao u Topusko i godinama sam tu dolazio. Međutim, par osoba je uvijek iniciralo da se nešto proba događati vezano za ples. Pa je tu bila Jelena Roknić, ravnateljica, načelnik općine, i onda smo nekako u zajedničkim snagama to probali organizirati. Uspjeli smo kroz neke projekte, Jelena Roknić je pogurala neke projekte i na osnovu tih projekata smo 2 mjeseca napravili besplatnu plesnu školu za djecu osnovnih škola, tu vezano za Topusko. Kad je bilo Kraljica jezera, onda sam se ja pohvalio da se to događa. Oni su pitali, pa ali nema djece, trebali ste prije. Pa kažem ja, ali upisalo se 40 djece. Pa gdje ste našli 40 djece u Topuskom? Preko toliko ima. I sad ih ima 20-ak koji redovito dolaze, idemo, vodimo ih i na turnire. Postoji, znači, Plesni savez Hrvatske, imamo ligu, imamo 10-ak do 15 turnira godišnje. Obično malo izaberemo neke turnire koje su mogući da nisu predaleko. Vodimo već djecu na natjecanja i oni su u svojim početnim kategorijama ostvaraju već i zavidne rezultate. Cure su nam jako, jako zainteresirane, jako zagrijane. Dečki srednji, ali su vrijedni, čute i rade. Tako da smo lijepo to pokrili. Planiramo mi to i malo proširiti, ali sad koliko imamo vremena, koliko imamo mogućnosti. Vi ste godinu i pol ovdje u Topuskom, jel tako? Pa tako je, druga godina, kako četvrtkom jedan put tjedno, ali radimo popodne i na večer 2 treninga. Još nešto probamo, malo neke dodatne sate tijekom vikenda, pred natjecanja, ali to koliko stignem i koliko djeca mogu. Vidimo na internetu, a i roditelji nam javljaju preko našeg fejsa da imate već puno uspjeha. Ja se osobno bavim sa tim već više od 30 godina. I ja i supruga smo bili državni prvaci, školovali smo se, educirali u Engleskoj, tako da smo plesni autoriteti za sportski ples u Hrvatskoj, pa i ta zgodna okolnost da smo došli u Topusko i da smo to pokrenuli. Ima tu i talenata, ima tu i talenata koji osjećaju, dosta ih osjeća i glazbu, vole ples, izgleda da bi moglo biti jedan fini plesni kraj, samo trebamo puno, 10 godina treba ostaviti rada da bi se onako profiliralo određeni broj plesača koji bi vrijedili na nivou države ili za šire. Pa planiramo tako razvijati. Nema tradicije, nema te discipliniranosti sportskih treninga. Za ovo područje smo mi prvi koji to probamo djeci ponuditi i nekako ih odgojiti, educirati u tom smjeru, discipliniranost, izdržljivost, ponavljanje, kontinuiranost, da dobiju taj sportski dio, a onda ćemo dalje vidjeti, sa sljedećom generacijom će sigurno biti lakše, a možda i od njih za 5-6 godina i od njih netko bude taj koji će nama pomagati, odnosno koji će to razvijati. Bitno je da ostavimo dobar trag i da se to dobro razvije. Kako izgledaju inače ta natjecanja? Pa imamo pojedince, grupe, formacije, parove i bude ono po 400-500 natjecatelja na natjecanju, bude i par tisuća gledatelja, manje više je 20 i nešto klubova članica Plesnog saveza Hrvatske i one, svaka članica organizira natjecanje. Ako bi tu registrirali udrugu, klub, onda bi i mi bili obvezni napraviti jedan put godišnje ili 2 godine jedno natjecanje, što bi bilo super za ovaj kraj. Na tim natjecanjima je vjerojatno propisana sportska odjeća, plesna, je li tako? Postoje međunarodni pravilnici koje smo mi morali sve iskopirati i prevesti u Hrvatskoj i pridržavati se svih tih pravila. Oni moraju biti uniformirani po propisnicima, a cilj kostima je da sve što je priroda dobro dala,
osobi da istakne. Ono što nije da pokrije, tako da svi na parketu moraju gledati lijepo, prekrasno, našminkano, frizura, cipele, lijepe haljine. Jasno, za djecu su haljine koje su dozvoljene po nekim kriterijima, za odrasle su već malo slobodnije i šminka je slobodnija. Za manju djecu je tu već ograničenje. Već ste rekli o nekim planovima, osnivanje kluba ili udruge, imate još neke planove u budućnosti za Topusko ili ovu okolicu, znači, Gvozd, Lina? Pa, već sam baš danas razgovarao sa, moram se i zahvaliti i načelniku općine i ravnateljici, jer su prepoznali i podržavaju jako, jako podržavaju i spremni su pomoć bilo što treba da bi se to širilo i razvijalo. I baš sam danas razgovarao da bi probao napraviti neki reklamni materijal gdje bi mogao polako reklamirati Glinu, Gvozd, Vrgin Most i ostalu okolinu, gdje bi mogli privući sve zainteresirane i ponuditi im da u Topuskom bude jedna baza i da probamo dugoročno osnovati tu sportsku plesnu udrugu, kako će se zvati, vezano je za Topusko, i onda bi tako razvijali ono kao neki sljedeći korak da bude to na višem nivou. Te tri sredine bi mogla osnovati jedan klub. Sisačko-moslavačka županija bi mogla pokriti kao tri kluba, kao jedan županijski savez, tako da u Petrinji postoji klub, u Sisku postoji klub, i ako bi bio u Topuskom klub, onda bi imali županijski savez, što bi bilo jako lijepo da se onda na nivou županije to, znači ako je podržala općina, ako je podržala županija, ako mi kao treneri podržavamo i ako je tu i načelnik i ravnateljica i ostali koji tu pomažu, onda bi se stvarno moglo to lijepo razvijati. Znači, suradnja s lokalnom zajednicom postoji, ali tu su i roditelji koji daju veliku podršku, je li tako? Pa bez roditelja ništa. Roditelji su ti koji, ako je u pitanju natjecanje, onda su oni organizatori za svoje dijete i za odvesti dijete, pripremiti tamo za natjecanje. Mi smo ti koji trenerski odradimo taj dio, a roditelji su nam ti koji podržavaju djecu, šalju ih na ples, motiviraju, tako da i u obitelji se onda to drugačije razvija. Vi i supruga Milka radite volonterski? Pa nekako smo probali, teško je, u manjim sredinama nije jednostavno to razvijati i baš je izazov probati tu napraviti dobre plesače, dobru kvalitetu, i ova djeca imaju mjesta pod ovim nebom da se i ona razvijaju, i baš me to nekako, baš sam htio tu probati razviti nešto i dokazati da se i tu može napraviti dobar plesni par ili dobar plesni pojedinac. Vi ste rekli da ste 30 godina u plesu. Čak i više, konac 80. godina smo, nije bilo plesnog saveza u Hrvatskoj, pa smo plesali za Sloveniju, nakon osamostaljenja Hrvatske, ja i par kolega smo osnovali Hrvatski sportski plesni savez i onda smo tako to razvijali, tako da je puno, puno rada iza nas. Puno uspjeha? Pa bili smo tri puta državni prvaci, išli smo na evropska i svjetska prvenstva, natrenirali smo puno parova koji su bili državni prvaci, čak imamo i par parova koji su bili polufinalisti svjetskog prvenstva u mlađim kategorijama. Da li vi osobno još plešete u nekim veteranskim natjecanjima ili kako je to? Postoje veteranske kategorije, 45, 55, 65 i više godina, međutim, mi smo svoje odplesali, teško je sve to pratiti i razvijati. Bavimo se samo trenerskim radom i još smo međunarodni sudci, sudimo okolo, tako da i treniramo. Imamo i u Zagrebu puno veteranskih parova. Da, da. A u Zagrebu imate tečajeve plesa za starije, mlađe isto? Tako je, za sve dobne skupine imamo u Zagrebu to napravljeno. Probat ćemo možda i tu neku plesnu školu i za odrasle, samo ako se uspijemo vremenski i terminski organizirati. Dobro, hvala lijepa na razgovoru i puno uspjeha u Topuskom i općenito. Hvala vama, pa u nove radne pobjede. Da.